Suvereno smo zakoračili u drugi sat naših druženja, poštovani gledateljice, dragi gledatelji, i već imamo sljedeće goste. S nama su iz policijske uprave gospođa Ruža Levačić, nositeljica linije reda maloljetničke delikvencije policijske uprave Varaždinske, i Matko Murić, policijski službenik za nadzor i planiranje prevencije policijske uprave Varaždinske. Dobar vam dan i dobrodošli. Razlog vašeg dolaska je, evo za početak, jedan vrlo interesantni projekt, Živim život bez nasilja. Možda da nam vi, Matko, kažete nekoliko riječi o tom projektu. Dobar dan, prije svega. Dakle, Živim život bez nasilja, to je naziv kampanje koju su pokrenuli Ministarstvo unutarnjih poslova, u kojoj sudjeluje i financijski podupire Ujedinjeni narodi u Republici Hrvatskoj. Živim život bez nasilja obilježava se, kampanja Živim život bez nasilja prvenstveno obilježava se zbog Međunarodnog dana sprječavanja nasilja nad ženama, koji je 25. studenog. Kampanja počinje u ponedjeljak, dakle već je u punoj fazi razvijanja, 8. studenog, a provodit će se sve do 24. studenog. Koji je cilj akcije? Glavni cilj akcije je senzibiliziranje javnosti na problem obiteljskog nasilja, nasilja nad djecom, a posebno žrtava na prijavljivanje obiteljskog nasilja. Dobro, kome je, dakle, akcija namijenjena, odmah možemo i zaključiti na kraju krajeva? Akcija je namijenjena isključivo učenicima srednjih i osnovnih škola, nastavnicima, roditeljima, dakle svim građanima. Da. Na koji način se akcija sprovodi? Akcija se provodi na način da policijska uprava Varaždinska organizira u suradnji sa osnovnim i srednjim školama predavanja tijekom nastave. Tom prilikom se prikazuju TV spotovi. Nakon predavanja pokušava se sa djecom porazgovarati o tom problemu i pokušaju se dati neki savjeti vezano za moguće uzroke nasilja i što učiniti u takoj situaciji i kome se obratiti. Evo, prema vašim iskustvima da vas pitam, kako djeca reagiraju na takvim predavanjima? Kako to sve skupa funkcionira u praksi? Djeca prihvaćaju to predavanja. Dakle, oni su... Ovisi, dakle... Da se boje pitati malo i tako, s obzirom na to? Pa, različite djece ima, dakle, ima zainteresiranih, dakle, postoje pitanja, jer taj problem je sigurno dosta raširen. Ima i djece koje se malo ustručavaju nekih pitanja, ali pozitivno odjekuje među... Koliko će takvih predavanja biti? Pa, dakle, ta kampanja, mogu reći, prekratko traje da bi se obuhvatio cijeli niz učenika, dakle svih tih razreda, jer veliki broj djece je u županiji. Mi ćemo pokušati da i nakon ove proteka te kampanje nastavimo s predavanjem i da pokušamo senzibilizirati djecu i naravno roditelje da na taj problem. Kampanja i cijeli projekt završava zapravo jednu završnu manifestaciju. Tako je. 24. studenog završna manifestacija biti će organizirana u osnovnoj školi Vidovec. Tamo se pozivaju, dakle, i roditelji i učenici, gdje će se odigrati jedna revijalna utakmica između javnih osoba, znači bit će tu kombinirano i muške i ženske osobe. Pa biti će tamo održana neka i predavanja, malo će se prikazivati, bit će sa nama tamo i javna osoba, dakle, koja je u ovoj kampanji angažirana, to je gospodin Ljubomir Kerekeš. I tamo će biti odabrani likovni radovi koji u ovoj kampanji, zapravo to sam i zaboravio na početku reći, dakle, potrebno je svaka osnovna škola, 6. i 7. razredi u osnovnim školama, moraju napraviti
likovni rad na temu nasilja u obitelji, gdje će svaka škola odabrati najbolji, poslati u policijsku upravu Varaždinsku, gdje će se nakon osnivanja komisije iz županije, grada i policije na završnoj manifestaciji odabrati najbolji likovni rad, koji će kasnije, naravno, najbolji će biti nagrađeni, a i kasnije će biti ti likovni radovi izloženi u Muzeju policije u Zagrebu i u zgradi Ujedinjenih naroda, i naravno nakon toga biti će od svih tih likovnih radova na nacionalnoj razini odabran i najbolji radovi. Evo, izvrsno. Gospođo Levačić, koji su dosadašnji preventivni programi na suzbijanju nasilja u obitelji? Pa djelatnici policije već od 1996. godine provode određeni vid prevencije vezan uz nasilje u obitelji i općenito nasilje. Pa možda samo jedan podatak ilustracije radi, kad smo počeli sa tim preventivnim programima, imali smo zabilježen veći broj maloljetničke delinkvencije. Isto tako smo imali malo otkrivenih kaznenih djela na štetu djece i maloljetnika, odnosno nasilničkih ponašanja i nasilja u obitelji od strane roditelja prema djeci, dok se sad situacija promijenila, tako da prošle godine u odnosu na onu prvu godinu kad smo počeli zapravo sa tim aktivnostima i prikupljanjima podataka, imali smo 72 slučaja obiteljskog nasilja, a baš zbog tih preventivnih aktivnosti prošle godine smo imali brojku od 1296 nasilničkih ponašanja koja su prijavljena. To ne znači da je broj nasilničkih ponašanja unutar obitelji povećan, nego da smo mi kao ljudi bolje senzibilizirani da otkrivamo takve radnje koje se ne bi smjele odvijati niti unutar obitelji, a niti vani. Što se podrazumijeva pod nasiljem u obitelji? Pa nasilje u obitelji, pogotovo ovaj novi zakon o zaštiti od nasilja u obitelji, malo je proširio lepezu nasilničkih ponašanja. I možda čisto da velim radi toga da gledatelji znaju i da iskoristim ovu priliku, da znaju da i verbalni oblici nasilja također predstavljaju obiteljsko nasilje, kao i oni oblici gdje dolazi do tjelesnih ozljeda članova obitelji, odnosno osobe koje idu u krug mogućih žrtava, a isto tako i u krug mogućih počinitelja. Jer naime imamo situacija da nekadašnje žrtve nam se s vremenom pretvaraju u počinitelje nasilja u obitelji. Tako da sve naše aktivnosti koje provodimo, ne samo mi kao policija, nego i druge institucije, doprinose do toga da se prekida taj transgeneracijski prijenos nasilja, i vrlo bitno je baš da ovakvi projekti kao što je ovaj Živim život bez nasilja postanu jednostavno ne svakodnevni, ali da godišnje imamo barem jedan mjesec koji će biti posvećeni malo jače tim aktivnostima vezano za nasilje. Bilo bi idealno kad bi postali dio naše kulture svakodnevne. Tako je, tako je. Međutim, još uvijek, nažalost, imamo situacija gdje, iako se znaju oblici nasilja, da se ne prihvaćaju ti oblici kao nešto što nije ok, nego obično, ako se ja tak ponašam, onda to ne bi biti nasilje u obitelji. Da, teško je sad naći tu granicu. Roditelji su pritisnuti sa svih strana, različitih egzistencijalnih problema, raznih drugih problema u odgoju djeteta, a odgoj djeteta je cijeli svemir je pitanja i da. Problema, i ljudi nemaju nijeku školu da to nauče, biti roditelji i tako dalje, dakle uče se usput. E sad, mnogi tu pogriješe, tanka je granica, tanka je crta. Možda da nam kažete ovom prilikom za one roditelje koji nisu sigurni da li dobro postupaju u nekim situacijama spram svojeg djeteta, kad ste već spomenuli i verbalno nasilje, gdje se mogu na neki način možda malo posavjetovati ili dobiti nekakvu informaciju vezano baš uz pristup svojem djetetu u određenim situacijama za koje nemaju rješenje? Pa gledajte, sve institucije mogu dati savjete roditeljima vezano za to kako pomoći svom djetetu, odnosno kako pomoći sebi da ja mogu odgojiti zdravo dijete.
Međutim, Centar za socijalnu skrb ima divan tim stručnjaka koji stvarno mogu dati u svakom momentu određeni savjet roditelju koji se nalazi u stanju potrebe. A isto tako na području Županije Varaždinske postoji i obiteljski centar gdje isto roditelj može svaki dan u bilo koje doba dana i noći, kako se to veli, dobiti određeni savjet. A Policijska uprava Varaždinska takav način savjetovanja prakticira već godinama, tako da neće biti problema i ako se nama neko obrati. Međutim, možda sad ste me podsjetili na jednu situaciju kad ste rekli verbalno nasilje je isto nasilje. Po ovom novom zakonu o zaštiti od nasilja u obitelji nema više odgojnih metoda roditelja prema djeci koji su nekažnjeni. Znači, ne mogu ja u odgojne svrhe svoje dijete po turu ili mu nešto napraviti ili ga vrijeđati, ponižavati, ti budalo, kretenu, kak se to ne vreš naučiti, zaki si jedinicu donesela, ne peticu. Znači, toga više nema. U situacijama da se to našoj djeci dogodi i da naše dijete nas prijavi za takvo naše ponašanje, odnosno za takve riječi upućene njemu, to je vid obiteljskog nasilja. Ali istovremeno, verbalnog, tako je, ali istovremeno, ako gledaju, a sigurno gledaju i mlađi stanovnici naše županije, da ne bi mislili da samo roditelji mogu odgovarati ako oni nešto svojoj djeci vele ili naprave u odgojne svrhe, nazovimo odgojne da. Svrhe, isto takvo ponašanje maloljetnih osoba prema svom roditelju isto predstavlja oblik nasilja u obitelji i baš ovaj zakon o zaštiti od nasilja u obitelji je rekao da nema veze da li sam ja dijete od 14 ili nazovimo to dijete od 80 godina. Da, pazite, ima djece, pretpostavljam da ste naišli na takve slučajeve koja znajući ove informacije iz raznih sredstava informiranja, pa tako putem naše televizije, prijete svojim roditeljima na način da kažu onda budem ja zvala ako budeš ti meni ovo ili ono. Dakle, tu je dijete se prilagođava situaciji, ono razmišlja na svom jednom nivou i koristi sve ono što ima omogućeno, ali ne uvijek s onim pravim ciljem. Tako je. Međutim, roditelji mogu biti čisto bez brige. Neka dijete prijavi. Ako roditelj nije ostvario elemente nasilničkog ponašanja, tada to što je dijete zvalo i da. Tužilo svog roditelja, da. Za roditelja ništa ne znači, jer prilikom utvrđivanja da li je počinjeno obiteljsko nasilje ili ne, stvarno se utvrđuje šta se dogodilo. Znači, svako ima pravo reći šta se je u datom momentu dogodilo, da. A prekršajni sudac uvijek dođe do toga da li je to istina da. Ili nije istina. Samo je jedan drugi problem, možda sad kad smo već počeli o tome da. Razgovarati, stvaraju se dvije strane, a roditelji i dijete bi trebali biti obitelj. Dakle, sve na kraju krajeva bi se moralo riješiti komunikacijom, tako razgovorom. Je. Tako je. Gledajte, mi kao djelatnici policije u situacijama gdje imamo obiteljsko nasilje, gdje su nam maloljetne osobe, mi imamo obavezu, a toga se i pridržavamo, da nazovemo djelatnika Centra za socijalnu skrb koji je zapravo u svim situacijama kada roditelj iz bilo kojeg razloga ne ispunjava do kraja svoje obiteljske dužnosti, odnosno u situacijama kada se mora nepristrano ispitati situacija, on preuzima onu ulogu da pomogne i roditelju i maloljetnoj osobi da se prebrodi ona situacija koja se desila unutar obitelji, jer gledajte, dijete ima samo jednog roditelja. Na kraju se ostaje na njemu. Tako je. Znači, mora se naći način kako pomoći toj obitelji da ona normalno funkcionira usprkos toga što je došlo do trenutno do takvih problema.